Dragi naši gledatelji Laudato televizije, mali i veliki, srdačno vas pozdravljam iz Crkve Sveta Mati Slobode. Zašto smo ovdje? Ovako, moje prijateljice i prijatelji, kad ih pitam što su radili nakon škole, kažu da su bili u oratoriju. Pa sam ja došla otkriti što je to oratori i što se ovdje zbiva. Vida, hvala Isus i Marija. Uvijek je. Kako si? Dobro, vi? Dobro došla. Hvala. Hajdemo u oratori da vidiš što mi tamo činimo i radimo. Može. Dođi. Vida, dobro došla u oratori. Hvala, ali što znači oratori? To mi ne zvuči kao neka hrvatska riječ. Oratorio je mjesto gdje pronalazimo nova prijateljstva. Oratorio je mjesto gdje se odgajamo. Oratorio je mjesto gdje živimo onu radost koju nam je Gospodin darovao. I prvi koji je osnovao oratorije je bio Filip Neri. Nakon Filipa Nerija, Don Bosco je preuzeo tu oratorij da bi stvorio jednu obitelj i da bi mladima dao kruh, da bi mladima dao krov nad glavom, da bi mladima dao knjigu u ruke da bi učili za život. A zašto se tu okupljaju djeca? Okupljaju se baš zato da pronađu sebe, da spoznaju svoje darove i da te darove mogu dati u društvo svojim prijateljima, svojim obiteljima i onima koje susreću. A za koga je oratorij sve dobrodošao? Oratorij je za sve. Svi su dobrodošli, i mali i veliki. I baš zato je mjesto gdje može doći svatko i pronaći sebe. A tko je taj Don Bosco? Don Bosco je svećenik koji je rođen u Italiji, u Torinu, i osobito je bio nadaren ljubavlju prema mladima. I čitav svoj život je darovao i posvetio mladima. I Ivan Pavao II. Ga je prozvao ocem i učiteljem mladih. I baš zato želio je darovati cijeloga sebe mladima, i danas Salezijanci, koji su duhovni sinovi Don Bosca, također darivaju sebe mladima, osobito siromašnima. Bilo je vrijeme siromaštva u Torinu kada je Don Bosco prvi puta i osnovao oratori 1841. s prvim dječakom, gdje je započeo s jednom zdravom Marijom, i tako je započeo njegov životni apostolat. Potpuno je posvetio sebe i uvijek je govorio: želim u potpunosti čitav svoj život posvetiti mladima, baš samo mladima, da bi darovao njima cijeloga sebe, a osobito da bi im darovao živoga Boga, Isusa. Kako sam izgubio, častim te čokoladom u jedru. Što je jedro? Dođi i vidi. Vida, ovo je naše jedro. I ovdje, nakon svete mise nedjeljom, svi mogu doći družiti se. Popiti kavu, popiti sok, djeca se mogu igrati, družiti, veseliti. I baš ono što je Don Bosco govorio: skačite, vičite, igrajte se, ali nemojte griješiti. I ovdje je jako puno naših studenata koji darivaju sebe i svoje vrijeme, svoje sposobnosti, baš ovdje u služenju u jedru. Oni dolaze u svoje slobodno vrijeme služiti svima onima koji ovdje dođu popiti kavu, popiti sok, i oni su oni poslužitelji koji usluživaju druge koji dođu. I što je najbitnije, da sve ovdje besplatno, kao što volonteri darivaju sebe i svoju ljubav besplatno drugima, tako isto i sve ove druge stvari su ti donaknadiš jednom molitvom. Recimo, ja i ti popit ćemo sok i to ćemo izmoliti jednu zdravu Mariju poslije zajedno. A ovi pehari, otkud su oni? Bravo. Ovi pehari su svi ovdje zahvaljujući našim mladima. Mladima koji su svoje talente, svoje sposobnosti darivali baš za naš oratori, za našu župu, gdje su svojim sposobnostima u košarci, nogometu, rukometu, odbojci, evo, darovali sebe i tako osvajali, i ovdje smo ih stavili tako da svi vide, evo, one darove i sposobnosti koji su naši mladi, evo, osvojili.
I zahvaljujući se njima, mi danas to imamo. Zar je već tada Don Bosco znao za sportske klubove? Da, Don Bosco je želio da kroz igru mladi čovjek upozna sebe, upozna svoje talente. I želio je da uvijek mladi igraju, jer Don Bosco u igri znao mlade prepoznati, osvojiti njihovo srce. Baš je ovdje lijepo u oratoriju. Igraju se, vesele se, a vidim i uče. Da, jako je lijepo, zato što je obiteljska klima. I baš kada je obiteljska klima, onda se svi mladi osjećaju dobro došli. I uvijek je Don Bosco govorio u jednu salezijansku kuću, u jedan oratorij, uvijek se trebamo osjećati dobro došli. I kao što si sama primijetila ovdje, osim što se igra, moli, pije kava, ovdje se također uči. Jer je Don Bosco htio da svoje sposobnosti i svoje talente darujemo i drugima i onima koji to možda nisu otkrili u svojem životu. On je želio da drugi mladi pomognu drugima otkrivati svoje talente. Tako da ovdje svaki dan je oratorij otvoren i za te aktivnosti gdje mi možemo darovati sebe drugima. Evo i u onome što mi ne znamo. Recimo, ne znam matematiku, doći ću u oratorij i naučit ću matematiku. Aha, a znači ja mogu doći ovdje na instrukcije? Naravno, svaki dan, kad god hoćeš. Oratorij je uvijek otvoren od 4 do 6 sati i onda nakon svete mise opet do 9:30. A još nešto, ovdje imamo također i vjeronauk, pa dođi i vidi. Papa zamolio da napiše, gdje je on trebao opisati kako je živio svoj djetinjstvo i mladost i kako je radio sa dječacima i sa ostalim mladima. Vida, nalazimo se pred dvoranom Dominik Savio i ovdje je sestra naša kćeri Marije pomoćnice ima vjeronauk za naše prvopričesnike. Dominik Savio, tko je Dominik Savio? Dominik Savio je prvi učenik Don Bosca. Onaj u kojemu je Don Bosco pronašao ono lijepo i dobro odgojeno i on je jednoga dana rekao: Don Bosco, ja sam materijal, a ti budi onaj krojač koji ćeš sašiti odijelo za gospodina. I tako Dominik Savio je se darovao u ruke Don Bosca i nastavio hoditi kroz život s Don Boscom. I tako Dominik Savio je postao svet i Don Bosco je baš odgajao za svetost. I Dominiku Savio uvijek je savjetao da bude radostan. Odlučio sam slijediti Krista. Odlučio sam slijediti Krista. Odlučio sam slijediti Krista. Neću se vratit nikada. Neću se vratit nikada. Da niko ne Vida, osim što igramo, osim što u jedru se družimo, osim što imamo vjeronauk, također vrlo bitno je naglasiti da je Don Bosco svoj život darivao gospodinu kroz molitvu, uvijek zajedno s mladima. Pa sada ćemo poći do naše kapelice gdje je Don Bosco uvijek rado molio sa mladima. Dođi i vidi. Nalazimo se u najljepšem dijelu našeg oratorija. Do sada smo sve vidjeli. A snagu odakle Don Bosco crpio da bi to sve bilo ovako lijepo kao što smo mi vidjeli, Don Bosco je crpio ovdje pred svetohraništem gdje je učio i svoje mlade da uvijek ovdje trebaju crpiti snagu i radost. Ovdje baš pred presvetim.
I Don Bosco uvijek naglašavao da je bitna naša duša i uvijek je želio da svaki mladić i svaka djevojka spasi svoju dušu. Tako isto i Dominiku Saviju, po kojemu mi nosimo ime oratori Dominik Savio, uvijek mu je govorio da je naša duša bitna, dragome Bogu. Pa stoga ćemo i mi izmoliti jednu zdravo Mariju da Gospodin spasi našu dušu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Draga Majko Djevice Mario, daj da spasim dušu svoju. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Gospodin s Vama. I s Duhom Tvojim. Blagoslovio Vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Hvala vam, dragi Don Daniele, što ste me tako ugodno primili i upoznali s vašim utemeljiteljem Don Boskom. Sigurno ću još doći na druženje i kada odrastem, htjela bi pomagati kao i animatori. Vida, dobro si došla. Prije svega, hvala tebi na lijepom prijateljstvu i vidimo se. Dragi naši mali i veliki, hvala vam što ste nas pratili putevima Don Boska. Nadam se da ste nešto naučili i da vam se oratori svidio. Meni se svidio, a pogotovo i one riječi Don Boska. Igrajte se, skačite, vičite, samo nemojte griješiti. Dakle, budite dobri. Do sljedeće emisije, vaši mali i veliki.